Zdravo svima! Danas pravimo napitak koji je odličan za zdravlje, štiti i sprečava nastanak mnogih bolesti. Lako se priprema, potrebna su nam samo tri sastojka. Ovaj napitak će pomoći u snižavanju šećera u krvi i holesterola. Pomažu u regulisanju rada štitne žlijezde, a odlično je pomoć i kod proširenih vena, astme i alergije. Pa pređimo na recept. Za početak potrebna nam je aronija. Može biti svježa ili ona iz zamrzivača. Aronija je pravi lijek iz prirode. Kada bismo trebali nabrojati sva ljekovita svojstva aronije, iskreno ne znamo odakle bismo počeli. Redovno konzumiranje aronije snižava vrijednost holesterola i triglicerida te je u prirodni lijek za masnoću i povišen holesterol. Reguliše rad štitne žlijezde, sprečava začepljenje krvnih sudova, prirodni je lijek za glavobolju. Pomaže kod upali vena i bolesti vezanih uz proširene vene. Potrebne su nam i ribizle. One također mogu biti svježe ili iz zamrzivača. Ribizla je veoma zdrava namirnica koja sadrži brojne nutritivne sastojke i hranjive materije. U njoj se nalaze vitamin A, B i C, kalium, kalcium, gvoršće, natrium, magnezijum i druge hranjive materije. Također ribizla sadrži antioksidanse koji pomažu u borbi protiv slobodnih radikala. Ribizla može da pomogne pri regulaciji šećera u krvi što je neophodno kod dijabetičara. Također ona može da pomogne u ublažavanju simptoma astme i alergije. Ribizla štiti od mnogih bolesti upravo zbog antioksidanasa koje posjeduje. Sve sipajte u bokal i dodajte čašu vode. Izblendajte. dodajte i jednu kašiku domaćeg organskog meda. I na kraju ovo sve možete procijediti, ali vam predlažem da sve dobro usitnite i popijete, te da ništa ne bacate. Pogledajte obavezno i ovaj video koji vam predlažemo.